Pitomo, zeleno, puštajuće, zdravo, mirisno. To su, barem meni, prve asocijacije na Brinje. A što se može vidjeti, okušati, osjetiti u općini Brinje, reći će nam direktorica turističke zajednice, gospođa Danijela Dasović-Franić. Lijep pozdrav, Danijela. Dobar dan, dobrodošli u Brinje. Lijep pozdrav vama i gledateljima Žir emisije. Hvala. I odmah za početak predivna, atraktivna slika gdje se nalazimo. Hvala vam. Ovo je simbol Brinja. Nalazimo se pored kapele Svetog Trojstva. Ona je jedini očuvani dio starog grada Sokolca. Uz nju imamo i djelomičnu ulaznu kulu. Osim toga, evo, ako je neki turist sklon nekom kulturnom, povijesnom turizmu, što može sve saznati ovdje, vidjeti i iščitati iz nekih kulturnih, povijesnih spomenika? Znači, Brinje ima bogatu prošlost. Brinje se prvi put spominje 1343. godine, a osim toga nađeni su ostaci paleolitskog lovca u obližnjoj Sinići špilji. Na obližnjem brdu nađeni su ostaci ilirskog plemena Japoda. Ovo je primjerice stari grad, utvrda od Frankopana iz 15. stoljeća i još pored toga imamo dvije crkve, Svetog Fabijana i Sebastijana i Svetog Vida iz 14. stoljeća. Je li ovaj stari grad otvoren, dakle može li se vidjeti ova zbirka? Može se vidjeti, ali po najavi turističkoj zajednici. A oni koji više zanima nekakav aktivan turizam, aktivan odmor, planinarenje, pješačenje, bicikli, nudite li nešto i takvima? Imamo i taj dio turizma, znači imamo poučnu pješačku stazu, imamo 49 km biciklističkih staza, imamo jezero, pa ako ko želi lovni turizam, imamo čak ribolovni turizam, imamo različite vrste. I dobro se spava, je li tako? Da. Noći su dalje friške i hladne. Da, noći i u sred ljeta vam treba dekica za pokrit. A gdje spavati? Kakvi su smještaji? Smještaj imamo 86 leževa, većinom u privatnom smještaju, a 24 kreveta su u hotelima. Što je s manifestacijama? Imate li neke posebne koje moramo najaviti ovdje? Pa imamo. Evo, ovim putem bi voljela pozvati sve zainteresirane na širok spektar događanja ovo ljeto. Imamo rock koncert, 80. su bile godine, koje su tradicionalni koncert već 11. godinu za redom. Imamo Like Lika festival koji se održava krajem 7. početkom 8. mjeseca. To je koncert klasično moderne glazbe. Zatim imamo proslavu Dana općine Brinje u kojem imamo malo nogometni turnir, smotru folklora, imamo Brinjsku kotličijadu, imamo pregršt zabavnih događanja. Odlično, znači za svakog po nešto, kako bi rekli. Po nešto, tako je. Hvala na razgovoru, evo, želimo puno zadovoljnih gostiju u budućnosti. Toliko, poštovani gledatelji, lijep pozdrav s ovog prekrasnog zdanja, prekrasne tvrđave ovdje u Brinju.